Dobar vam dan, poštovani gledatelji, vrijeme je za vijesti. Za približno mjesec dana Osijek će dobiti novu koncertnu dvoranu, prvu u svojoj povijesti. Biće to najsuvremenija, te nakon Vatroslava Lisinskog, površinom od približno 1000 četvornih metara i s nešto više od 400 sjedećih mjesta, druga po veličini ovakva dvorana u Hrvatskoj. Završnu fazu radova, koji Osječane neće koštati ni jednog eurocenta, a vrijedni su 1.700.000 eura, obišao je danas i osječki gradonačelnik Ivan Radić. Odlučeno je kako će dvorana nositi ime Osječanina Franje Krežme. Kako bi dojam bio ukupan, stigao je i nov koncertni klavir Japanska Yamaha, kupljena na preporuku hrvatske pijanistice Martine Filjak, vrijedan 200.000 eura. I vizualno, ali i auditivno, dvorana će oduzimati dah, u što će se ljubitelji kulture moći uvjeriti već od prvih koncerata za otvorenje 27. i 28. rujna. U Đakovu je započela energetska obnova Centra za kulturu. Europski projekt je ovo vrijedan približno 1,5 milijuna eura, kojim će se omogućiti značajna ušteda toplinske energije, čak i do 70%. Radovi će trajati do kraja iduće godine, a za to vrijeme gradska knjižnica i čitaonica premjestit će se u prostor u ulici Bana Josipa Jelačića, te će nastaviti neometano raditi, dok će Centar za kulturu raditi u puno manjem opsegu u dvorani Đakovačkog DVD-a. Inače, zgrada Centra za kulturu Đakova nije obnavljana desetljećima. Ne zadovoljava današnje zahtjeve racionalne upotrebe energije i toplinske zaštite, stoga se i pristupilo sveobuhvatnoj energetskoj obnovi. Nakon provedbe projekta, zgrada će iz trenutnog energetskog razreda E prijeći u energetski razred B. O tome koliko se o vukovarskoj mladeži brinete, u koje projekte se ulaže, od rekreacije do obrazovanja, riječ je bilo na konferenciji za novinare u Vukovarskoj gradskoj upravi. I ove će godine svi osnovnoškolci dobiti za preobuću borovske startasice, odnosno cvičke, bilježnice s motivima grada, radne bilježnice, likovne mape, povijesne i zemljopisne atlase, kutije za tehničku kulturu, biologiju i kemiju, te likovne kutije za prvašiće. Ukupno će za opremanje osnovnoškola iz proračuna biti izdvojeno 226.346 eura. No to su i drugi projekti kojima grad prati obrazovne potrebe, poput asistenata u nastavi, projekata prehrane, do onih za srednjoškolce i studente. Kad se na godišnjoj razini zbroje, riječ je o projektima vrijednim više od 5 milijuna eura, što je u konačnici rezultiralo time da Vukovar dvije godine za redom osvaja nagradu za ulaganje u obrazovanje i mlade. 16. izdanje IT konferencije Kulen Days bit će održano predstojećeg vikenda. Dosadašnji modus operandi da je uz radni dio jednako bitan i onaj vezan uz opuštanje i neformalno druženje nastavlja se i ove godine, kao i uključivanje mladih i djece u IT svijet. Težište je stavljeno na dvije teme: nezaobilazni utjecaj umjetne inteligencije na svakodnevicu, te cyber sigurnost. Bitno je za naglasiti da je konferencija većano ikad. Očekuju naime 1000 sudionika i 85 predavanja. Održavat će se na dvije lokacije, u IT parku i na Fakultetu agrobiotehničkih znanosti, u petak 30. i subotu 31. kolovoza, dok je nedjelja 1. rujna rezervirana za onaj neformalni dio. Nastavljen je rezultatski hod po trnju nogometaša Osijeka koji još ne znaju za prvenstvenu pobjedu. Pred približno 7000 gledatelja Osječani su u trećem ovosezonskom domaćinstvu u HNL-u pretrpjeli i treći poraz. A nakon Šibenika i Dinama bodove su iz Osijeka lakoćom odnijeli i nogometaši Rijeke pobjedivši 2-0. Pogodke su za puno konkretnije i organiziranije Riječane postigli Radeljić u 13. minuti nakon nove katastrofalne greške osječkog vratara Čavline, te Pašalić u 60. nakon brzog protuudara gostiju. Nedovoljno tjelesno spremne i neorganizirana momčad Osijeka pod vodstvom talijanskog trenera Federica Kopitelija stvorila je tek nekoliko izglednijih situacija, što je bilo nedovoljno protiv Rijeke, čiji je trener Radomir Đalović čak stigao odmarati udarne igračke snage za skori novi europski susret protiv Olimpije u Ljubljani. Na ljestvici HNL-a vodi Dinamo s maksimalnih 12 ispred Rijeke s 9 bodova. Na začelju su ostali Osijek i Slaven Belupo sa po samo jednim bodom. Osijeku slijedi gostovanje kod Hajduka u Splitu u petom kolu HNL-a. U većem dijelu zemlje u utorak će prevladavati djelomica sunčano vrijeme uz umjerenu mjestimice i povećanu naoblaku, uz koju postoji mogućnost lokalnih pljuskova s grmljavinom.
U kopnenoj Hrvatskoj puhaće mjestimice umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na istoku sjeverozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka kretaće se između 15 i 20 Celzijevih stupnjeva, najviše dnevne pak od 26 do 31, u Slavoniji do 33. Stigli smo do kraja vijesti. S novom dozom informacija čekamo vas u 18 sati u Dnevniku. Do tada lijep pozdrav!